u ovoj dvorani glazbom sve počinje i završava. 34-godišnji Ivo Reis dos Anjos profesor je capoeire. U Hrvatsku je iz Brazila doselio prije 7 godina. U međuvremenu se još ženio te dobio kćerku Lauru. Osim obitelji, s Hrvatskom ga povezuje i vlastito ime. Moje ime je Ivo, a ljudi ne vjeruju. U takvoj se kombinaciji u Brazilu nije mogao ni zamisliti, jer za Hrvatsku i Zagreb, kojim je zamijenio tropsku klimu rodnog Salvadora, gotovo da i nije čuo. Recimo, kao Splita. Ne, ja sam z more 8 minuta, ja sam na moru. A u Zagrebi nema more, ali Hrvatska ima lijepo more, dobre more. Uz niže temperature dočekala ga je i jezična barijera. Vaš jezik je jako težak, hrvatski jezik je jako težak. Dio brazilske kulture kao profesor capoeire donio je u Hrvatsku. Riječ je o vještini koju su razvili afrički robovi u Brazilu. No iako izgleda kao ples, u osnovi je borilačka vještina. Za savladavanje vještine nekima je potrebno tek nekoliko treninga, a pojedincima bi trebalo znatno više. Upravo zbog svjetskog prvenstva na 5 dana, Ivo će otvoriti vrata svoje škole i uz pjesmu i ples napraviti zagrebačku uvertiru utakmice Hrvatska-Brazil.